Najnovije napadačko pojačanje zagrebačkog Dinama, Wilfried Kenga, stigao je u nedjelju u hrvatsku prijestolnicu donoseći nadu i uzbuđenje navijačima. Njegov transfer se smatra strateškim potezom za jačanje napada momčadi, posebno s obzirom na izazove sezone, uključujući Ligu prvaka. Od njegovog dolaska stvari su se iza kulisa počele mijenjati, a sada su sve oči uprte u budućnost napadača u klubu. Kenga je u nedjelju sletio u Zagreb i odmah je prebačen u hotel gdje će ostati dok se ne završi njegova integracija u Dinamu. U ponedjeljak će igrač obaviti obavezne liječničke preglede, bitne korake prije službenog potpisa ugovora. Ovo je standardna procedura, ali ona označava početak novog igrača u klubu. U međuvremenu, Dinamovi igrači već imaju važne obveze. U utorak će momčad otputovati u London, gdje će se susresti s Arsenalom u ključnoj utakmici grupne faze Lige prvaka. To znači da Kenga ostaje u Zagrebu, gdje će nastaviti dorađivati posljednje detalje oko svog transfera. Šuška se da bi, ovisno o napredovanju pregovora, do službenog potpisa moglo doći tek nakon povratka momčadi iz Engleske. Wilfried Kenga, 25, napadač je poznat po svojoj fizičkoj prisutnosti, brzini i sposobnosti postizanja odlučujućih golova. Sa značajnim nastupima u klubovima kao što su Young Boys i Hertha Berlin, Kenga se istaknuo kao svestran i odlučan napadač. Sposoban je djelovati kao referenca u napadu, ali ima i mobilnost za igru u fleksibilnim taktičkim sustavima, što svakako veseli Dinamovog trenera. Prošle sezone Kenga je pokazao svoje umijeće u vrhunskim natjecanjima za što se zainteresiralo nekoliko europskih klubova. Sada, u zagrebačkom Dinamu, imaće priliku još više odmaći karijeru, igrajući u Hrvatskoj ligi i međunarodnim natjecanjima. Kangin dolazak smatra se odgovorom na Dinamove potrebe u napadu. Dok je klub pokazao snagu u nekoliko područja, dosljednost u napadu bila je zabrinjavajuća. Kenga obećava da će donijeti energiju i stil igre koji može nadopuniti talente koji su već prisutni u momčadi. Napadač također donosi međunarodno iskustvo, nešto ključno za momčad koja želi briljirati u Ligi prvaka. Kangina sposobnost da se prilagodi različitim stilovima igre i njegov natjecateljski način razmišljanja su kvalitete koje bi mogle napraviti razliku u važnim utakmicama. Nadalje, Kenga je igrač koji vrijedno radi na terenu. Njegova radna etika i odlučnost učinile su ga miljenikom navijača u njegovim prethodnim klubovima, a očekuje se da će isti učinak postići a i u Zagrebu. Dok je Kangin dolazak razlog za uzbuđenje, pred njim su još izazovi. Morat će se brzo prilagoditi Dinamovom stilu igre i očekivanjima trenera i navijača. To uključuje razumijevanje klubske filozofije i pronalaženje svog mjesta u sustavu. Taktički. Još jedan izazov bit će nositi se s pritiskom igranja u natjecanjima visoke razine, poput Lige prvaka. Iako Kenga već ima iskustva u ovoj vrsti turnira, očekivanja oko njegovog nastupa su velika, posebice s obzirom na ulaganje kluba u njegov potpis. Konačno, tu je i pitanje kulturne i osobne integracije. Prelazak u novu zemlju i novu ligu može biti težak, ali podrška kluba i navijača bit će ključna da se Kenga osjeća kao kod kuće. Dinamo Zagreb želi se proslaviti u Ligi prvaka, a potpis Kange jasan je pokazatelj ambicija kluba. Iako ovaj tjedan neće nastupiti u utakmici protiv Arsenala, njegov dolazak već signalizira da Dinamo gradi sastav koji će se natjecati na najvišoj razini. Kada Kenga konačno debitira, imaće priliku dokazati svoju vrijednost na jednoj od najprestižnijih nogometnih pozornica. Dolazak Wilfrieda Kange izazvao je val uzbuđenja među navijačima zagrebačkog Dinama. Mnogi su izrazili optimizam o utjecaju koji igrač može imati na napad momčadi. Poput Kenga će biti naš novi heroj i konačno veliko pojačanje za napad. Uobičajeni su na forumima i grupama za raspravu. No, ima i opreznih obožavatelja, koji radije čekaju i vide.